Možda i zaista samo ja, koji sam mnogo puta govorio s Bogom, a još sam tu spokojan, kao da nikada neće. Ali to je i veliki iskorak za hrvatski narod. Širom su nam otvorena vrata međunarodne zajednice. Evo, definitivno za što se borimo svih ovih 21 godinu je potvrđeno. Nismo stvoreni na zločinu, vodili smo pravičnu borbu i pravični rad. No, međutim, evo, ostao je teret koji se zove Vukovar. To je nečista savjest, struktura koje su nas u 1991. optužile još uvijek optužnica protiv nas nije skinuta. Evo kad. Ja su ti tu Bendra i susjed. Vidio sam napred. Mogu još jedno. Kaj mi to vrijedi kad mu to na tom teku stoji na mogu? Evo, pođe na drugu stranu. Znači, prekrasno obnovljenu robu kuću u Koresi Sinjska. I sada zadnje radove, posljednje iskuđenje radimo u samom cijevu pitke vode. I kad se to završi, što se grad cijevod, glavni cijevod kuću. Nije teško, danas je stvarno priljep dan i... Ali osjećaji su onako baš teški. Malo jesam možda pod pritiskom s obzirom da neizvjesno da li će biti, ali sada je sve u redu. Kolona sjećanja je stvarno dostojanstvena i hvala svima koji se tako ponašaju u ime grada Vukovara. Ja li ikad ovoliko ljudi bilo u Vukovaru? Mislim da nije nikad bilo i vjerujem da mnogi koji su došli u kolonu sjećanja da upravo ono što smo i rekli da ovo ne samo kolona sjećanja ove godine, nego kolona i pobjede. Vukovar u ime Svetog. A šta treba tu dodati? Molite se pomogle. Molite se pomogle. Apsolutno. Hvala. Evo, 10 puta nema nikad. Centralizirane nabave da se ne treba. Uzmite sad, idemo, red, izjave od ovoga, izjave. Imaš 3 štićene osobe, ni trojica i gotovo. Pa i nije to sve. Za polaganje vijenca, svečanim korakom. Stupaj! Počasno! Pozdrav!
sretniju budućnost naše djece. Hvala im za domovinu Hrvatsku. Studen je mjesec hladnoće, za nas je to mjesec u kojem studen ne obavija samo naša tijela, mjesec je to u kojem iz godine u godinu prizivamo u sjećanje studen, čelika, ognja i smrti koji nas je u jesen 1991. godine ledio više od jedne dosadašnje zime. Iz godine u godinu se na današnji dan prisjećamo svih onih koji su te teške i hladne vukovarske jeseni posljednji puta udahnuli miris Dunava i ravnice, koji su posljednji put vidjeli oči svoje majke, oca, supruge, sina, kćeri, koji su oni kojima ništa nije bilo sveto sudili bez suda i to samo zbog ljubavi. A njima koji danas nema među nama, njima je ljubav bila sveta, njima je Vukovar bio ime sveto. Svetost dolazi samo od Boga, ali upravo zato što su bolje riječi da nema veće ljubavi nego li dati život svoj za prijatelja, mi bez straha jučer, danas, sutra i zauvijek izgovaramo Vukovaru ime sveto. Mi to danas izgovaramo u ime svih onih koji su 1991. godine stali u obranu svojih domova, svoga grada, svoje domovine, u ime svih onih kojima ni život nije bilo teško staviti na raspolaganje onda kada je trebalo, koji nisu pitali ni za cijenu, ni za nagradu za svoju žrtvu i ljubav. Mi ih se danas sjećamo i zahvaljujemo im sa ovog svetog mjesta za slobodu i domovinu, za sve ono o čemu je hrvatski narod sanjao i zahvaljujući njima dosanjao. Oni nisu mogli vidjeti i doživjeti domovinu u potpunoj slobodi jer su im te teške i olovne jeseni prije 21 godinu sudili zbog ljubavi. Puno je poginulih i ubijenih Vukovaraca, Varaždinaca, Vinkovčana, Đakovčana, Čakovčana, Splićanja, Sinjana, Zagrebčana i mnogih drugih. Puno je prekinutih mladih života, nedosanjalo snova, puno uplakanih majki i očeva, supruga i djece. Danas još uvijek ne znamo za sudbinu preko 350 hrvatskih branitelja i civila naših na području Vukovara. Borovo naselje je kao sastavni dio Vukovara. Na današnji dan okupirano, na današnji dan prije 21 godinu ovo mjesto na kojem stojimo bilo je mjesto straha, očaja i nade. Mnogi koji su ovdje preživjeli pakao tromjesečne opsade, današnji dan 1991. godine nisu preživjeli. Na sreću, velik broj svjedoka toga vremena preživio je srpske kazamate i progone i danas su ovdje sa nama. Sve ove godine oni su nositelji istine koji su nam mnogi pokušali prekrojiti. Kroz sve ove godine traganja za našim najmilijima, čije sudbine ni danas nama nisu poznate, ostali umorni od traganja, od tuge, od straha da nikada nećemo doći do istine. Moramo priznati da smo se umorili od stalnih pokušaja sa različitih strana da nam se nameće osjećaj krivice i odgovornosti za zla koja su se dogodila, da se izjednači agresora i žrtvu. U tome su sudjelovali i neki koji se predstavljaju borcima za ljudska prava. Mnogi od nas su pomalo malaksali od stalnih poniženja i stalnih ubijanja onih koji su već ubijeni. Ali evo, kažu da je pravda spora, ali dostižna. Ponos sa kojim smo se već sjećali naših junaka, naših branitelja i naših dijela, danas više nije samo naš. I koliko god nam ovih dana bilo teško, koliko god tuga nosi u sebi, osjećamo da smo se sa leđa zbacili jedan veliki teret, da smo konačno slobodni. Više se nikad nitko neće zapitati je li sve bilo uzalud, a bilo je i među onima koji su se pitali. Svi naši mrtvi, svi oni za čije grobove ne znamo, svi koji su 1991. godine stali na prag doma i domovine, naši su junaci, naši heroji. I 16. studeni 2012. je datum koji će pamtiti kao dan kada je to svijet konačno priznao.